dan, Sloboda narodu. S nama u narednim minutama književnik Miljenko Jergović. Gospodine Jergović, hvala vam na vremenu odvojenom za ovaj razgovor. Hvala vama. U podcastu Sloboda narodu govorimo uglavnom o slobodi, ali i drugim kategorijama bliskim, bl koji su joj bliski, kao ljudska prava i sl. Isti književnik pišete na jezicima ili jeziku koji je poznat u ovoj našoj regiji, svi ga nekako ravnopravno doživljavamo ili razumijemo kao svoj. A koliko ima slobode na ovim prostorima, s obzirom da pišete? Ljudi se, pretpostavljam, osjećaju slobodnim da komentarišu sve što napišete, bilo da je to književno djelo ili novinarski tekst. Koliko ima slobode i koliko čitaoci piscu dozvoljavaju da bude slobodan? Pa, ja mislim najprije da uh, svaki čovjek samom sebi određuje uh, mjeru slobode. Uh, ta mjera slobode je uh, uslovljena istina sa nekoliko vanjskih faktora. Prvi vanjski faktor je onaj na koji su se pozivali uvijek naši stari govoreći da je zdravlje najvažnije. Dakle prvi vanjski faktor je zdravlje. Drugi vanjski faktor koji je strahovito bitan koliko god se mi pravili ponekad da nije bitan, a to je uh, novac ili uh, materijalna sigurnost. Uh, I treći vanjski faktor je takozvana zajednica od one porodične do do one najšire ovaj, koja se najčešće u našim krajevima a i ne samo u našim krajevima definira preko nacionalne zajednice ili unutar nacionalne još i etničke zajednice. E pa eto preko ta recimo tri faktora, čovjek je ucijenjen sa svojom slobodom. Ali ipak ono najvažnije je na njemu ono ti si slobodan u onoj mjeri u kojoj odabereš da budeš slobodan moram priznati meni su zanimljivi mi je ovaj element pripadnosti etničkoj i nacionalnoj zajednici čini mi se da u posljednje vrijeme na prostoru na kom živimo i i vi i mi imamo često neko svjesno odustajanje od slobode građanina da bismo um, da bismo se uklopili u neku možda manju slobodu ako je moguće na taj način govoriti ali pripadanje nekoj nacionalnoj ili religijskoj grupi pa, te dvije stvari čini mi se uh, ili tri stvari se međusobno ne isključuju uh, svaki građanin uh, je definisan i preko svoje uh, vjerske pripadnosti. Ama baš svaki građanin ta definisanost može biti ta da ste ne znam musliman pravoslavac katolik budist a može biti i da ste ateist a može biti i da ste vjerski indiferentni a jer čak i ako ste vjerski indiferentni opet se definišete preko toga. Na jednak način uh, je svaki građanin uh, i pripadnik neke nacije. E sad, uh, vi naciju možete opet definisati na više načina. Možete ju definisati preko etnije ili ti etničke pripadnosti, uh, kao što se ona posve prirodno definiše više nacionalnim ili više etničkim uh, pluralnim uh, zajednicama kakva je ona bosansko-hercegovačka ili je možete ovaj, definisati eh, preko eh, pripadnosti nekoj eh, nekoj kulturi, nekom društvu, nekoj državi kao što to obično rade Francuzi, pa onda su u Francuskoj plus-minus svi Francuzi hm. što je s jedne strane sretna varijanta, s druge strane baš i nije sretna varijanta jer se onda uh, veliki broj francuskih uh, uh, naj, najčešće ne Arapa uh, ne, uh, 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 osjećaju se isključenim, iako zapravo u idealnom smislu ne bi trebali biti isključeni, jer Francuzi bi trebali biti i Arapi. I kad bi se moglo uspostaviti to idealno društvo u kojem, u, u kojem su uh, Francuzi jednako svi, dakle i oni koji su arapi i oni koji su Francuzi Francuzi, to bi bilo onda to neko idealno francusko društvo i onda bi to bilo neko idealno eh, građansko društvo u isto vrijeme. Dakle, cijela, cijela stvar je eh, kompleksna i eh, komplikovana s jedne strane, a s druge strane možda baš i ne Ukoliko ljudi imaju volju da žive jedni s drugima i da se jedni od drugih sa razumijevanjem razlikuju jer naše razlike su ono što je bitno. Nije bitno to po čemu smo mi slični ili po čemu smo mi isti. Ono po čemu smo mi slični i po čemu smo mi isti je depresivno, dosadno i naporno. Interesantno je ono po čemu smo mi različiti i kao pojedinci i kao pripadnici različitih zajednica unutar one jedne šire zajednice koju, koju definišemo preko državnih granica, koju definišemo preko pripadanja prostoru bivše Jugoslavije, što je također važna definicija, ili koju definišemo preko pripadanja prostoru Europe ili preko pripadanja čovječanstvu. A da li onda mi živimo u vremenu u kom se te različitosti među nama koje su jako bitne i koje bi zapravo trebale da svijet čine ljepšim zapravo zloupotrebljavamo i absolutno, samim tim apsolutno da ali ne mislim ja da je tu naše vrijeme naročito specijalno pa svako vrijeme je takvo ali čovjek bi trebao osvijestit osvijestit i sebe i svoje ponašanje prema drugima znate naš najveći problem je oduvijek bio taj što mi neprestano primjećujemo šta drugi rade nama a to šta mi radimo drugima to je nekako ovaj to nekako nije bitno. Neprestano živimo u tom uvjerenju da smo mi prema drugima dobri, a drugi prema nama loši. To je onako malo dječija stvar, malo ovaj nivo, nivo prvog razreda osnovne. Dobro, ali sad pokušavam da to sve skupa povežem sa slobodom da se vrat, da zaokružimo razgovor nekako da se vratimo, da li to onda znači da mi nekako gledajući šta to drugi rade nama, možda sami sebi ukidamo neku slobodu. Možda sam ovo nespretno povezala, ali... Ne, pitanje vlastite slobode je u osnovi uvijek pitanje slobode onog drugog. Koliko vi nemate svijest o tome Uh, o važnosti slobode onog drugog, vi niste, jedne, vi niste slobodan čovjek. Vi ne možete biti uh, uh, slobodan čovjek. Uh, naš problem je što mi uh, nemamo razvijeno ono na što se tako često u zadnje vrijeme ovaj, u Bosni i Hercegovini uh, jedna grupa ljudi voli pozivati nemamo građansku svijest jer šta je građanska svijest pa građanska moja građanska svijest je svijest o vašoj slobodi moja građanska svijest nije svijest o mojoj slobodi nego o vašoj slobodi a vaša građanska svijest je svijest o maš, mojoj pa. slobodi nema ne postoji građanska svijest koja bi polazila od moje slobode jer da li, to nije građanska svijest. Da li kad kažete o vašoj slobodi mislite o vašim pravima zapravo? Ne, o, ne, ne to... samo ne samo pravima nego o, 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 to vam je pitanje i prava i ugleda i dostojanstva i, i u krajnjoj liniji o, i ludosti jer uh -huh. vi ste slobodni da budete blesavi i moje uh, moja dužnost je da ja poštujem vašu blesavost naravno do one mjere do, do, do koje ta blesavost prestaje biti uh, uh, društveno prihvatljiva odnosno dok počne da ugrožava bilo čije pa da ili, ili ono, do one mjere do koje me ovaj, vaša blesavost počne nervirati i, i onda vam kažem a pustite me mislim ono više ali uh, i to pustite me više to eh, eh, također eh, eh, mora unutar naših sloboda biti tako eh, pozicionirano da to eh, ne ugrožava istovremeno zajednicu. Jer kod nas eh, eh, je stvar nažalost takva da vi kad nekog eh, ne znam eh, eh, opsujete za kafanskim stolom, eh, vi ste izazvali društveni sukop ili ste izazvali međunacionalni konflikt. Čak i ako ste iste nacije sa ovim koga ste opsovali za stolom. U tom slučaju ste izazvali društveni sukop. Što je opet loše. Jer ja, kakav crni društveni sukop pa mislim, pa ja se svađam sa, sa, sa njim, a ne sa ne sa, sa društvom u cijelini, da. da, sa zajednicom. Neodvojivo je to, rekla bih, sloboda pojedinac i zajednica. Apsolutno da, ali ono što, ono što je šifra svega toga, što je šifra cijele te priče, je da je sloboda počinje od vaše svijesti o slobodi onog drugog. Nema, nema te slobode koja počinje od mene. Sloboda počinje od onog drugog. I to je zapravo jedna od najljepših definicija slobode. Sloboda svakog čovjeka seže do mjesta, do tačke gdje počinje sloboda drugog čovjeka. Da, iako na tu stvar čak čini mi se treba gledati na aktivniji način. Treba treba gledati ovaj, stvari od njegove slobode, mm -hmm. a ne od ne od, od naše vlasti. slobode. Hvala vam puno gospodine Jergović što ste podijelili s nama svoja razmišljanja. Izvinjavam se ako moja pitanja nisu bila na, ne, na... Ne, pitanja su super, zašto? <laughs> na osim, toga, osim toga, mislim toga, mislim to je još jedna ovaj vrlo važna stvar pitanja ne mogu biti glupa samo odgovori mogu biti glupi ne postoje glupa pitanja mi živimo u neko ovaj, opet u neko, nekom budalastom uvjerenju ovaj, da postoje pitanja koja su pametna i pitanja koja nisu pametna i mi čekamo nekog da nam postavi ta pametna pitanja a pa da hvala vam miljenko je jergović književnik sam Kazat ću naših prostora iz regije. Piše na jeziku koji svi razumijemo. Čitajte Miljenka Jergovića, razmišljajte, čuvajte svoju zajednicu jer ćete na taj način sačuvati sebe i svoju slobodu. Sloboda narodu.